primjer Sandru Bečić kao potencijalnu premijerku. Što se tiče kandidata za premijerku ili premijera, ne vodimo se kriterijem spola. Nećemo se nikada time voditi, vodit ćemo se prije svega kada o tome razgovaramo kriterijem koja je stranka od naših vodeća i najuspješnija. Dobro, treba li biti koji je najbrojniji klub zastupnika? Što se tiče kluba zastupnika, to će pokazati izbori, ali što se tiče toga koja stranka od opozicijskih uživa najveću poruku oko toga, podršku, ispričavam se, oko toga dvojbe nema. Apropo izbora, jučer je Hajde Brončić na N1 rekao da daje ultimatum. Možemo i centru da odluči do ožujka travnja izlazili s vama na izbore. Da li stoji taj ultimatum? Ja to nisam shvatio kao ultimatum, nego naprosto shvatio sam kolegu Hajdaša koji je na svoj sebi svojstven slikovit način poslao poruku da mi kao najveća opozicijska stranka imamo odgovornost razgovarati sa drugim kolegicama i kolegama, ali da ti razgovori ne moraju nužno završiti i dogovor. SDP ima obvezu, na tome će raditi, ali možemo izaći na izbore i sami, mi smo na to spremni. Međutim, razgovarati i hoćemo. On je to nazvao ultimatumom, vi ne morate, ali je li vaš rok ožujak travanj da se te stranke odluče? Rekli ste da je on nazvao ultimatumom, a da ja ne moram i tu ću stati. Dajte li im rok do ožujka travnja? Rekli ste da je on to nazvao ultimatumom, a da ja ne moram i tu ću stati. Hoćete li pričati sa socijaldemokratima? Sa Plenkovićevim socijaldemokratima nema razloga pričati. Jel Hajde Dončić rekao nešto što nije stav SDP-a? Odgovorio sam vam na pitanje. Tko je AP u porukama? Što vi mislite? Ja se oko toga šaliti neću. Potpuno je jasno tko je Andrej Plenković i koja je njegova uloga u čitavoj ovoj priči. I mislim da bi bilo izuzetno odgovorno od njega da izađe pred hrvatsku javnost i da odgovori na brojna pitanja za koja sam siguran da mu ih želite postaviti. HDZ i Andrej Plenković moraju odgovoriti kako su Hrvatsku ponovno doveli u situaciju da se hrpe novca nose u nekakvim torbama, izvlače iz države, iz državnih poslova i da se opet razmahuje korupcija. Korupcija nije stvar samo jedne političke stranke. Ona je problem države. Ona je problem koji košta sve građane ove zemlje. I zato Andrej Plenković i HDZ moraju itekako objasniti što se događalo. Jer ovo nije stvar samo jedne osobe. Ovdje je bilo uključeno jako puno i ministara, i državnih tajnika, i direktora. Bile su uključene apsolutno sve sfere upravljanja države. I teško mi je zamisliti da je to stalo samo na Žalac, Rimac, u nekim drugim slučajevima Kuščeviću, Piletiću, mislim, ispričavam se, možda on još nije, ali ima ih toliko da ih je teško popamtiti. Građani ove zemlje to nisu zaslužili. Hrvatska zaslužuje bolje od ovoga. Očekujemo od Plenkovića i HDZ-a da daju jasne odgovore što se ovdje događalo. Između ostalog, zašto je ovaj konkretan slučaj toliko dugo čučio u ladici i zašto je morao doći Ured Europskog javnog tužitelja u Hrvatsku da bi se ovaj postupak pomaknuo sa mrtve točke. I ne mogu se oteti dojmu da inicijali AP u određenim porukama u ovoj smradex aferi imaju veze s tim. Očekujete li da budu pozvani obavijesni razgovor? Ispričavam se, nisam vas čuo. Da bude pozvani obavijesni razgovor s u ovom slučaju očekujem dodatni angažman državnog odvjetništva i policije da se stvari raščiste. Ako pročitate te poruke, vidjet ćete da je AP bio ili potpuno nesposoban da vidi što mu se događa iza leđa ili je u to bio uključen. Trećeg odgovora nema. I to je nešto što se mora istražiti. Ali to je stvar državnog odvjetništva i policije i ako ne postupe na taj način, oni će morati podnijeti hrvatskim građanima raport zašto to nisu napravili. Samo još jedno pitanje oko eura i trgovaca, odnosno dva pitanja. Jesu li bijele liste propali projekt? To je prvo pitanje. I drugo, ovo kažnjavanje. Znači, vidimo sad tu neke primjere da za par centi je netko kažnjen. Je li to represija državnog inspektorata ili treba tako češljati sve detaljno? Krenimo redom. Kolege su mi poslale primjer kako funkcionira slovenska stranica. Dakle, u Sloveniji postoji stranica njihovog ministarstva gdje možete uspoređivati masu proizvoda između više trgovačkih lanaca i pronaći ko je najjeftiniji, ali isto tako usporediti sa prethodnim fazama
kako su cijene rasle i vidjeti je li vas neko zavaljao. U Hrvatskoj nismo u stanju niti takvu stanicu kreirati. Zašto? Zbog Plenkovića i njegove ekipe koji je okupio oko sebe, koji jedan najobičniji web nisu u stanju napraviti. Ajde kupite slovenski pa ga samo prevedite. Nije teško. Pa čak i na slovenskom jeziku većina hrvatskih građana bi ga mogla razumjeti i koristiti. Ali ovi majstori ni to nisu u stanju napraviti. Dakle, samo odi na web, pogledaj šta su Slovenci napravili i to kopiraj ako nisi sposoban za nešto bolje. To je trebalo biti napravljeno davno prije. Govorili smo o tome u siječnju, u veljači, oni su se smijali, odmahivali rukom i danas hrvatski građani zbog toga plaćaju cijenu, skupu. A što se tiče ovog drugog, i oni su potpuno svjesni da te kazne neće opstati na sudu, ali rade cirkus za javnost. Zbog 6 centi nekoga kazniti sa 2-3 tisuće, mislim, to je smiješno. To je potpuno smiješno. Jer nisam baš primijetio da se one velike, one najveće, kod kojih plaćamo ono što nam je potrebno za svakodnevni život, kažnjivo. A vidjeli smo da cijene lete u nebo do te mjere da je u Hrvatskoj danas piletina postala luksus. Je li to dostojanstven život i borba za dostojanstvo naših ljudi? Moj odgovor jasan, nije. A sve je posljedica propalog projekta i nerada Andreja Plenkovića i ljudi koje okupio oko sebe.